23 ljeta minula su bila od onoga dana kad je objavljena u suri Ikre istina Kur'ana Muhammedu vjernom, vjesniku Islama. Sunce pozlačeno, brda nijema stoje, samo glas Bilala kao srebro zvoni, odjekuje Mekom uzvišeno moli. A pravedni stao suza pune oči, srce himnu pjeva, duša milje toči. Pejgamber govori, vaz oprosni drži, riječ mu je potresna, prodire do srži. Rastanak je skori, najavio vjerni, sa prolaznim svijetom i životom zemlji. Svet je ovaj mjesec, rekao je tada, nek svjetlost istine među vama vlada. Ostanite sveti u djeci i krvi. U bratskoj ljubavi nek ste uvijek prvi. Tješio i zatim obećali danom. Srešit ćemo se opet, ne tugujte za mnom. Vrtovi su rajski, vjernim obećanim. Nek nas Bog milosni u njima sjedini. Nema mjesta tuzi kada vječni zove. Sve što dušom diše, tvora nas odazove. Dok pejgamber tako s osmijehom govori, sunce nad Medinom dan u ognju gori. Na jednom se ezan zanosan prolomi. Bilal zlato toči, glas ko rijeka plovi. Pejgamber podnimljen u zanosu sluša, oči pune suza, otvara se duša. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.